Dakle, idemo. Poštovani gledatelji, dobar večer, ja sam Lidija Crnčević, ovo su susreti utorkom i naš današnji gost je gospodin Nikša Selman, gradski vijećnik. Dobro nam došli. Dobro došli, hvala lijepa i lijep pozdrav svim vašim gledateljima. Gospodine Selman, ovo je zapravo prvi put da ste u našem studiju od kad ste ponovno u gradskom vijeću, nakon što ste zamijenili vašeg dojučerašnjeg kolegu sa liste Srđe grad, gospodina Ljuba Nikolića, no spomenimo se da ste i prije odradili jedan mandat u gradskom vijeću. Interesira me ta razlika. Je li došlo do poboljšanja komunikacije između novog saziva gradskog vijeća? Jesu li vijećnici svjesni da se zapravo na tom mjestu trebaju donositi odluke važne za život ovoga grada i njegovu budućnost i da bi trebalo izbjegavati što više nekakve političke trzavice, nesuglasja i slično? Da, naravno, ovaj prvi mandat je bio malo stresan s obzirom da to ipak bilo prvi put, jeli. Upoznavate se zapravo neki način sa tom politikom, osjećate da ste predstavnik građana, znate zapravo što vam je cilj, međutim vrlo često se uvjerite da nije tako lako doći do nekoga cilja, da jako puno ovisi o tome kakav je sastav gradskog vijeća, koliko su ljudi u gradskom vijeću kvalitetni, koliko je vodstvo grada kvalitetno i koliko ono može na neki način prepoznati neke vaše inicijative i pokušaje zapravo da izborite ono što je na neki način u općem interesu. Onaj prvi mandat, da tako kažem, bio je strahovito puno opterećen pitanjem Srđa, golfa i tako dalje, gdje smo mi zapravo gotovo 85% naše energije uložili kako bismo taj zapravo jedan projekat uspjeli raskrinkati i pokazati javnosti o čemu se radi. Ovih 15% drugi smo na neki način bili usmjerili na nekakve druge stvari koje su se događale unutar grada, jako puno projekata, puno promišljanja o tome kakva je budućnost Dubrovnika, na koji način ga na neki način možemo planirati i kako ga možemo zamisliti za sljedećih recimo 50 godina. Ovaj drugi mandat Srđevaca je zapravo više počeo u tom tonu, znači kao što vidite Dubrovnik je grad koji je praktički pred kolapsom u smislu prometnom, komunikacijskom, komunalnom i tako dalje i zaista smo, ono što bi se reklo, voda je došla do grla i taj se problem mora početi podhitno rješavati i mi smo na neki način naš fokus malo više u ovom drugom mandatu usmjerili u tom pravicu. Koliko su toga svjesni i ostali gradski vijećnici? Pa, znate što, ne znam koliko su svjesni, ti se, da tako kažem, oni se uvijek mijenjaju velikom većinom iz mandata u mandat. I oni se sami nađu vrlo često po prvi put u nekakvoj takvoj situaciji i možda nekad nisu svjesni zapravo da neka problem ima jedan svoj puno dulji kontinuitet. I da vi ne možete tek tako početi rješavati stvari ad hoc, znači sad. Morate uhvatiti zapravo jednu genezu samoga problema, a ta geneza je koliko je društvena, toliko je u velikoj mjeri i politička. Spomenuli ste i sami Srđ i golf na Srđu. Danas je u jednom nacionalnom mediju zapravo izašao tekst koji sugerira koliko je Hrvatska izgubila kroz investicije, kroz propale projekte golfa, pa se tu kao jedan od najvećih primjera upravo spominje golf na Srđu. Koliko mislite s ovom jednom i vremenskom distancom da ste uspjeli ljudima objasniti što se zapravo trebalo dogoditi na Srđu i da to nije bio isključivo zapravo nekakav protest protiv izgradnje golf igrališta na Srđu? Gledajte, nas su sve u Dubrovniku stvari u tom trenutku malo zatekle. Mi smo izašli iz jednog drugoga sustava i odjedanput smo se našli u jednoj sasvim novoj igri sa sasvim drugačijim igračima i drugačijim pravilima. Ono, ukratko, mogu reći da smo nakon desetogodišnje borbe shvatili da postoji izuzetno velika razlika između pojma investicija, investitor i developer. Znači, biti investitor znači biti ona osoba koja je spremna surađivati sa gradom, koja će se prilagoditi potrebama grada, recimo u ovom slučaju grada Dubrovnika, i koja će na neki način i lokalna zajednica, a i investitor imati dobrobit jer oni trebaju živjeti u suživotu. Međutim, kad imate developerske projekte, onda zapravo ništa drugo nemate nego one koji žele od grada iscrpiti maksimalno moguće dobiti, znači recimo da im grad najprije da zemlju, pa da im grad izgradi infrastrukturu, a da oni na posljedku
taj projekat preprodaju i da mi zapravo ne znamo što će se realno uopće gore događati. Kada to shvatite da postoji jedna vrlo bitna razlika između jednog i drugoga, tada počinjete shvaćati da se u Hrvatskoj vrlo često pod pojmom investicija krije pojam developerskog projekta i da tu nema nikakve budućnosti za Hrvate i za Hrvatsku. Odnosno za građane Republike Hrvatske sveukupno. Mislim da su ljudi zapravo postali pomalo svjesni toga, mislim da smo uspjeli dići dovoljno tenziju i pažnju i mislim da je zapravo taj problem Srđa također dobio čak jednu, ja bih rekao, univerzalniju poruku. Pogotovo kada malo pratite u Europi što se događa uz pitanje ovih bilateralnih ugovora koji postoje između države recimo Republike Hrvatske i Nizozemske, u kojem je i pitanje golfa na Srđu jedan dio u tom cjelokupnom paketu. Imate li ikakvih novih informacija u kojoj je fazi arbitraže? Oko samog postupka arbitraže nemamo toliko puno informacija. Ono jedino što vrijedi reći jest da je početkom siječnja ove godine Vlada Republike Hrvatske na jednoj sjednici dala jednu izjavu, jednu javnu, da tako kažem, jedan javni proglas u dogovoru sa ostalim državama Europske zajednice u kojim su zapravo vrlo ozbiljno rekli da će do kraja 2019. pretpostavljam u tom nekom periodu, se raskinuti ovi bilateralni ugovori na osnovu koje je uopće bilo moguće tužiti Republiku Hrvatsku u ovom arbitražnom postupku u Washingtonu, pozivajući se zapravo na jednu praksu koja se dogodila također prošle godine u Slovačkoj, u kojoj je Europski sud bio rekao da arbitražni postupci u Washingtonu sudovi nisu nadležni za pitanje ovakvih slučajeva isplate naknada i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da postoji jedan pomalo u Europi jači konsenzus oko toga da se te stvari ne smiju dopustiti. Kako će to završiti, ja ne znam, ali imam nekakav dobar osjećaj da bi se ipak ono najgore moglo izbjeći. Tijekom prethodnih sjednica gradskog vijeća često nam gradonačelnik Franković ostavlja nekako nedorečeno do kraja što on misli da će se događati sa tim cijelim projektom na Srđu. Čak u nekim rukavcima svojih javnih istupa ostavlja mogućnost da zapravo od tog projekta neće biti ništa, ali da on neće ići na štetu zapravo hrvatskog proračuna. Slažete li se ili... Da, naravno ja razumijem njegovu poziciju, on je ipak pripadnik jedne velike stranke koja u ovom slučaju Hrvatskoj drži čitavu, da tako kažem, jednu okomicu vlasti zapravo, jeli, od najvišega vrha pa sve dolje do lokalne razine i razumijem zapravo da on tu ne smije niti puno govoriti ukoliko nema, da tako kažem, nekakav dogovor interni sa stranačkom, odnosno državnom vertikalom. Međutim, ono što je vrlo znakovito što on rekao zapravo prije nekoliko dana, to je da smatra da ono što je Dubrovački dogovor tada radio, u kojem je bilo također i njegova stranka HDZ, uz ove ostale, su napravili pogrešku i da je to zapravo bila jedna pogrešna procjena. To je upravo ono što mi Srđe grad govorimo sve ove godine neprestano, da je napravljena jedna zaista pogreška, strateška pogreška u razmišljanju Dubrovnika i tih takozvanih golf resortova. Jeste li vi a priori stranka koja je zapravo opozicijska stranka u gradskom vijeću ili zapravo ste spremni podržavati neke dobre ideje i projekte bez obzira iz koje političke opcije dolazi? Kao što znate, na početku našeg političkog djelovanja, mi smo razgovarali i tada, vi ste bili zapravo vrlo zainteresirani za pojavu Srđe grad, mi smo jako puno govorili da smo mi svi predstavnici građana. Znači, bez obzira da li je to jedan predstavnik građana ili 10 predstavnika građana nekakve liste ili ne znam, nekakve stranke. Znači, suština je u tome da smo mi svi predstavnici građana i da mi imamo jednako pravo predstavljati volju naših građana i reći ono što smatramo da naše građane, znači koji su nama dali povjerenje, interesira. U tom smislu je Srđe grad uvijek nudio. Znači, mi nikad nismo išli na opcije takozvanih političkih koalicija. Mi smo to dobivali, vjerujte, jako puno i sve smo ih odbijali. Znači, nismo htjeli ići u koalicije, ono što smo jedino htjeli jest da se poslušaju neki naši prijedlozi, da se o njima raspravlja na jednom širem krugu gdje će biti svi predstavnici svih stranaka i da se onda odluči koja je
ideja najbolja. Ako naša nije bolje, dobra, ili ako ima boljih, da pače, mi smo uvijek spremni tu pomoći. Znači, kod nas nećete naći da smo mi opozicija da bismo bili opozicija. Mi smo tu da radimo konstruktivno za građane grada Dubrovnika. Kako biste procijenili koliki je zapravo vaš politički utjecaj u gradu Dubrovniku i u međuvremenu smo mi imali izbore za gradske kotareve, koliko vam je, na primjer, pobjeda u određenim gradskim kotarima ojačala taj utjecaj i ajdemo reći moć? Ono što se dogodilo na ovim kotarskim izborima u kome su predstavnici Dajmo ruke dobili znači grad Dubrovnik i gdje su dobili ploče iza grada, nama je zapravo se dogodilo ono što je nama od početka bio naš politički cilj, a to je da mi dobijemo kotareve, da dobijemo građane koji su zainteresirani sudjelovati u kreiranju vlastitoga života unutar svoga kotara i bilo nam je u interesu zapravo da se stvori jedna dobra komunikacija između gradske vlasti i tih kotareva. Ukoliko neko iz kotareva pak ima problem oko toga, recimo na primjer da dobro pravno definira neki svoj problem, Srđe grad će uvijek tu pomoći. Mi smo tu pomagali i ljudima, recimo vezano uz Belveder, znači najveći dio posla su iznijeli ti ljudi. Oni su zapravo znali što žele. A nama je bilo, naša zadaća je bila zapravo da mi to nekako pravno isformuliramo i da im damo pravu informaciju. Ta sinergija Srđe grad i ljudi koji su se spremni boriti za svoj kotar, mislim da je jedan najbolji mogući politički recept. I to nitko ne može odoliti. Gradonačelnik je jednostavno bio, neću reći prisiljen, ali mora poslušati takve nekakve ljude. Slična se stvar događa recimo i u Kotaru grad, gdje recimo predstavnik gospar Marin Krstulović, vjerujte mi, on dnevno piše svoje predstavke prema gradonačelniku grada Dubrovnika i prema upravnim odjelima. To što oni ne odreagiraju baš tako često, meni je žao što je to tako, jer smatram da s obzirom na toliko veliki trud tih ljudi, da se mora odgovarati puno češće i puno kvalitetnije te stvari voditi. Dosta se spominje novi GUP. Vi ste inače povjesničar i završili ste i filozof po svojoj primarnoj profesiji, međutim silom prilika ste postali jako dobar čitač prostornih planova i svega što je vezano uz to. Dogradonačelnica Tokić je zapravo najavila novi GUP sa manjom katnošću izgradnje i manjim opsegom ili površinom izgradnje. Mislite li da bi to bilo dovoljno unijeti u novi GUP i da bi se na taj način riješio problem koje ga imamo momentalno u gradu u jednom zastrašujućem zapravo izdanju? Upravo to što ste rekli, to je potpuno točno. GUP je jedan od stvari koji se ne može razumjeti bez povijesne dimenzije. Znači, vi kada malo pogledate čak u prošlost grada Dubrovnika, vidjet ćete da se prvi urbanistički planovi počinju događati tek negdje od 60. godina 20. stoljeća. Znači, sve ovo prije što ste imali pokazuje zapravo da Dubrovnik kao zajednica nije imao, ja bih rekao, intelektualne kapacitete da može urediti taj prostor adekvatan jednom urbanom načinu življenja. Međutim, nakon 60. godina, kada počinje se razvijati urbanistički planovi, pokazuje se zapravo da je tu jako malo bilo urbanizma. I na neki način, čak i ako su vam se događali neki projekti koji su bili urbanističko uredni, nakon 90. godina vi ste počeli dobivati nekakve male implementacije u te zone koje su bile čak i djelomično urbanistički uređene. Tako da danas imate zapravo jedan strahovit konglomerat vrlo različitih utjecaja, stilova, epoha i tako dalje, i to sve daje jednu gomilu, ja bih rekao, nesklada. Postavlja se sada pitanje je li moguće te procese više vratiti. Ja se bojim da je njih moguće više vratiti i mislim da je i gradska vlast toga svjesna. Znači, nema povratka prema nazad. Ono jedino što mi možemo raditi jest ponajprije da ovu buffer zonu, znači, koja će biti također jedna podloga, da tako kažem, i koja će se ticati također i graditeljstva u Dubrovniku, da ga inkorporiramo, da bude kvalitetan dokument, da ga inkorporiramo zapravo u sami GUP, a s druge strane da počnemo konačno razmišljati o tome da se grad Dubrovnik mora razvijati po nekakvim zonama, znači da vi zapravo točno znate ovo je jedna zona, ovoj zoni nedostaje ovaj centar, ovo je zona Gruž,
oružju nedostaje ovaj dio, ovo je lapad, lapad nedostaje ovaj dio, ovo je košica. Jednostavno morate početi razmišljati policentrički. I ako razmišljate policentrički, pomalo ćete možda uspjeti dobiti jednu cjelinu života unutar nekakvog ili kotara ili nekakve urbane cjeline u Dubrovniku. Ne čekamo li već malo predugo buffer zone? Pa informacije koje ja imam jest da je zapravo prijedlog, odnosno najprije ta izrada svih podloga za buffer zonu, i da je prijedlog da je on gotov, i mislim da bi on trebao vrlo brzo krenuti u proceduru, znači potvrde samoga plana i nakon toga inkorporacije u sam GUP. Ono čega je mene najviše me strah ovog prijelaznog perioda. Znate, jer u tom prijelaznom periodu igrači počinju igrati neke svoje igre, traže građevinske dozvole, ovako onako, a zapravo bi trebalo biti sada najoprezniji. Nipošto ne davati ikakve, da tako kažem, proširenja, nerealno obećanje itd. dok se zapravo ovaj nekakav temeljni dokumenat ne inkorporira u GUP. Spomenuli ste, to je jedna od podloga koja nam treba u gradu. Druga je ona koju zapravo već predugo isto tako čekamo, to je plan upravljanja. Može li, i spomenimo ujedno i sad možda najaktualniji gorući problem, to je broj bankomata koji se otvara u povijesnoj jezgri. Mislite li da plan upravljanja kakav je zamišljen, mislim da je i vaša lista sudjelovala aktivno na tim sastancima koji su mu, dakle na kojima se o njemu razgovaralo, može donijeti sve ono što je nama potrebno, a to je ograničenja u broju apartmana, u broju restorana, pizzerija, suvenirnica, pa eto i bankomata. Ono što treba po mom mišljenju najprije reći jest da ovo što se nama događa u vidu pretjerane apartmanizacije ili recimo velikog broja bankomata i slično je posljedica nečega. Znači, to nije uzrok koji je, da tako kažem, onda potiče nekakve druge stvari. Mm-hmm. To je zapravo posljedica jednog dugog vremena neplaniranog vođenja jedne zajednice. Gledajte, planovi upravljanja gradskom jezgrom postoje još od 80-ih godina. Oni su se planirali raditi već onda. To nije nešto što je sada u zadnjih 5 godina. Međutim, ono što bih ja najprije htio reći, a vezano uz plan upravljanja. Plan upravljanja u Dubrovniku se nikad ne bi dogodio da nije ekipa oko Srđe grad stupila u kontakt sa UNESCO-om. Ono kad ste nazvali izdajnicima. Tako je, kad smo bili nazvani izdajnicima, znači to je bio zapravo prvi korak gdje smo mi osjetili da u gradu jednostavno nedostaje, ja bih rekao, najprije intelektualnog kapaciteta da može razumjeti o čemu se doista radi i kakvi su problemi, a s druge strane je vrlo vjerojatno postojalo i nekakve političke, ne znam, slabosti i tako dalje, da se zapravo konkretno i čvrsto krene rješavati pitanje grada. Nakon što su došle, da tako kažem, nekakve odredbe koje UNESCO traži od Republike Hrvatske, odnosno konkretno od grada Dubrovnika, stvari su se počele pomalo micati. Mi smo uložili veliki napor, pogotovo predstavnici Kotara grad, koji su zapravo ljude molili da pomognu u akcijama skupljanja podataka, popisu stanovništva, mm-hmm. mjerenju buke i tako dalje. To je ogroman posao koji su ljudi volonterski praktički napravili, ne bi li se stvorila jedna baza podataka za što kvalitetniju izradu plana upravljanja. Plan upravljanja je zapravo, i to sam ja rekao i na zadnjoj sjednici gradskog vijeća, jedini pravi mehanizam koji može riješiti problem od apartmanizacije, života u gradu i konačnici ovog što zovemo problemom bankomata. Vi možete naći bezbroj mnogo različitih modela kako to rješavate, ali to su sve nekakve palijativne mjere, ja bih rekao. Ne znam, vi možete konkretno napraviti takav pravilnik o reklamiranju u kojem ćete zabraniti svjetlosno, odnosno zvukovno onečišćenje što rade ti bankomati. Možete. Možete, recimo, sad je bio ovaj jedan prijedlog da se naplaćuje javna površina ispred tih bankomata. Pa opet govorim, radi se zapravo o jednoj... Mislite li da bi ona bila učinkovita, to pitam? Ona bi možda bila učinkovita u smislu jedne redukcije bankomata i tako dalje, ali vi morate razumjeti da mjenjačnice
I promjena novca je nešto što ukoliko imate turistički grad morate imati. Znači nije problem u tome da li tih mjenjačnica treba biti ili ne. Njih treba biti, ali treba i biti na onim mjestima na kojima mogu biti, znači koja su adekvatna za tako nešto. Ovim mjerama mislim da mi zapravo rješavamo problem parcijalno i možemo pokušati riješiti to parcijalno, ali mislim da pravo rješenje može biti jedno u planu upravljanja i da bi on zapravo trebao kroz kojih 8-9 mjeseci, vjerujem, bi se mogao kvalitetno napraviti i inkorporirati u čitav sustav. Misle da plan upravljanja može biti iznad privatnog vlasništva u gradu? Plan upravljanja vam je nešto slično kao kad imate recimo nekakav urbanistički plan. Vi možete kupiti neku zemlju, međutim grad Dubrovnik vam odlučuje koja će biti namjena te zemlje. Hoće li to biti zelena zona, hoće li to biti graditeljska zona i tako dalje. U tom smislu plan upravljanja znači radi. On jednostavno može reći da ovo je zona u kojoj možete imati ovu namjenu, ovo je zona gdje možete imati ovu namjenu i tako dalje. Suština je zapravo u planiranju prostora. Kada vi planirate prostor, onda možete, da tako kažem, lakše se i boriti sa nekakvim problemima urušavanja toga sustava. Jel? Onda vi možete reći, aha, tu imamo jedan problem, idemo to riješiti. Slično vam se događa i u prometu. Promet Dubrovnika nije stvar u tome da vi njega možete rješavati nekakvim pojedinačnim mjerama. Ja sam nekoliko puta na gradskom vijeću govorio. To se može rješavati jedino strateški. Strateško rješavanje prometa je jedini pravi put rješavanja. A to znači da vi morate najprije stvoriti nekakve mehanizme upravljanja da biste ih onda mogli kroz različite točke upravljanja dobiti jedan cjelokupni sustav vođenja prometa. Zanima me vaše razmišljanje zapravo o svrsishodnosti postojanja konzervatorskih odjela bilo gdje u Hrvatskoj. Evo, mi smo nedavno zapravo imali da je naš konzervatorski odjel dao nalog, ili ne nalog, nego preporuku, ne znam kako bih to ni nazvala, da se zapravo ona Las Vegas mjenjačnica na Stradunu treba vratiti u prvobitno stanje i nakon toga se nije dogodilo ništa, a i neće, jer jednostavno konzervatori nemaju tu snagu, niti pravni, niti bilo kakav mehanizam zapravo da prisile vlasnika da to učini. Tako je. Znači, nije problem u tome, nije problem u konzervatorima. Situacija u Dubrovniku sa konzervatorima je takva da ih ponajprije imate premalo. Imaju nevjerojatno kompleksan posao. Znači, vi se ne možete ponašati kao što smo se nekad ponašali prema Dubrovniku, da ga konzervirate i da ga potpuno zatvorite za budućnost. Jer ćete kao posljedicu imati masovno iseljavanje ljudi iz grada. Međutim, znači, morate grad na neki način dopustiti mu da živi suvremeno sa vremenom u kojemu se on nalazi, međutim da se u isto doba sačuvaju one najvrijednije značajke prošlosti. To je ono zašto je konzervatorska struka u Dubrovniku izuzetno teška. Znači, oni su podkapacitirani i premalo ih je. Izazovi su im preveliki. S treće strane, ovi mehanizmi o kojima vi govorite, to je potpuno točno. Oni zapravo nemaju nikakav snažan mehanizam uz pomoć kojega mogu kažnjavati takve nekakve postupke. Dubrovnik, koliko sam čuo, nema čak niti građevinsku inspekciju. To su zastrašujuće nekakve stvari. Gledajte, to je jednostavno, to su nekakvi civilizacijski minimumi ispod kojih mi ne smijemo ići. Imati građevinskog inspektora, imati snažnu konzervatorsku službu u Dubrovniku, pa to je, mislim, zastrašujuće što mi to nemamo. Znači, nije problem u konzervatorima kao konzervatorima, trebaju biti, treba ih osnažiti, podupirati i građani moraju početi vjerovati. Čuli smo i ideju koja nije prošla na susreću o preimenovanju Brsalja u Trg Dubrovačke Republike. Jesu li takve inicijative zapravo odraz populizma, neznanja ili čistog nekog cirkusiranja u gradskoj vijećnici koju im često nazočimo? Pa, da vam budem iskren, naravno, ta inicijativa je potpuno bedasta. Ona zapravo ukazuje na više stvari. Ona najprije ukazuje na jedan nevjerojatan fenomen s kojim smo se mi mogli susretati sa dolascima mnogih gradonačelnika u Dubrovnik, a to je od mene počinje sasvim nešto novo. Ja sad krećem graditi grad kakav treba biti. A gledajte, grad nas jednostavno toliko nadilazi, ne da nas grad nadilazi u smislu da je grad mrtav, a mi živi. Potpuno je suprotno.
grad je toliko živ, a mi smo toliko mrtvi, da jednostavno samo ideju grada mi više ne možemo niti prepoznati, niti predočiti sebi. Tako da zapravo kažem već, sve te akcije su meni, ma ne želim ih ni komentirati, toliko to. Ne. Protekla sjednica je zapravo donijela izvješća komunalnih gradskih poduzeća. Vidite li neku promjenu možda čisto i u pisanju izvještaja za gradske vijećnice, vijećnike kojima zapravo se malo više ti vijećnici i uvažavaju? I još me nešto interesira što je meni osobno jako zaparalo uši, a to je da su neki podaci u tim izvješćima proglašeni poslovnim tajnama. Možemo li mi zapravo u takvim poduzećima imati poslovne tajne koje ne smiju ići u javnost? Ovako, najprije što se tiče ovoga prvoga vašeg pitanja, da, mi smo, kažem već kako kontinuiramo, zapravo i vrlo sabrano čitamo sva ta izvješća, mogu vam reći da postoji određeni pomak u pozitivnom smjeru, mislim jednostavno zato što ukoliko je veći interes samih vijećnika za materiju, onda se i onaj koji sastavlja ta izvješća mora malo više potruditi. Znači, kada vi imate zapravo pismene vijećnike koji mogu pročitati, koji mogu razumjeti o čemu se radi, u tom smislu postoji i veće praćenje, odnosno dizanje jedne razine pisanja tih izvješća. Što se tiče ovoga vašega drugoga pitanja, ono je, konkretno znamo o kojem se slučaju bilo radilo, znači radilo se o pitanju vode, odnosno kakva je cijena vode koju Luka Dubrovnik prodaje kruzerskim kompanijama. Bilo je rečeno da se tu radi o poslovnoj tajni. Da li se tu radi o poslovnoj tajni najprije, ovisi o ugovoru koji je bio potpisan, znači ako on eventualno ima nekakvu klauzulu u kojem se to govori da je poslovna tajna, to bi moglo biti. Međutim, ono za što sam ja vrlo senzibiliziran i ovo što ste vi zapravo htjeli reći, jest da građani Dubrovnika moraju znati vrlo jasno da li je ta cijena koja se njima prodaje nešto što je više od onoga što mi u Dubrovniku plaćamo ili nešto što je manje nego što mi u Dubrovniku plaćamo. U tom smislu ta poruka da je to poslovna tajna je meni također zaparala uši. Mi te neke stvari jednostavno moramo znati. Još je vezano, recimo, na primjer, u sto pitanja, recimo, Luke, nije se toliko puno o tome raspravljalo, a vrlo je zanimljivo. Kada vi pogledate, Luka Dubrovnik je sklopila 2016. godine, ako se ne varam, jedan ugovor sa firmom Interseroh vezano uz reciklažu otpada. Znači, razlika između otpada i smeća je u tome što se otpad reciklira, a smeće se baca, recimo, na grabovicu koju već ima. Nas je jako zanima, s obzirom da je ove godine Čistoća bila poslovala u minusu, da li su bili nekakvi razgovori sa Čistoćom, pa da se zapravo Čistoći kao zapravo nekoj firmi koja je vezana za grad Dubrovnik, da li se mogao takav posao ponuditi Čistoći, pa da na neki način imamo obostranu korist i Luke Dubrovnik i recimo Čistoće. Razumijete? Znači, ovako je nesrazmjer u stvari u poslovanju. Ovako je nekakav nesrazmjer i zapravo imate osjećaj da svatko vozi neku svoju igru, jeli, koja se njemu čini najpovoljnija, a zapravo mi se čini da treba, kada već razmišljamo o firmama i tvrtkama koje su pod upravom, koje su zapravo gdje je grad Dubrovnik većinski vlasnik, da one moraju imati nekakvu svoju sinergiju i to bi bio zapravo jedan idealni cilj jednog grada. Kakav je stav Srđevaca po pitanju kupovanja nekretnina u gradu? Sad ovaj najsvježiji primjer, kad je u stvari rezervat Lokrum, to je ujedno i skinuta točka sa dnevnog reda, iskazao namjeru kupnje zgrade bivše lučke kapetanije u Gružu. Kakav je općenito vaš stav? Mislite da bi tu isto trebalo biti nekih razlika ili? Ovako, općenito Srđe grad jest zato da se nekretnine kupuju i da postaju vlasništvo grada, odnosno ovi koji su firme koji su u većinskom vlasništvu grada Dubrovnika. Naročito smo mi i upiramo već nekoliko godina za tu inicijativu vezano recimo uz smještajne prostore unutar gradskih zidina. Jel? Tad smo bili također razgovarali da bi se i sa DPDS-om mogao napraviti neki model. Jednostavno da se nađe model da mi na neki način razvijamo nekakve te stambene prostorije, odnosno nekakve cjeline stambene, jeli pogotovo zato što grad Dubrovnik strahovito mu nedostaje sve više i više intelektualna i stručna radna snaga. To je jedan veliki deficit. Vidjet ćete kako će se stvari događati, primjerice u bolnici i na nekim drugim stvarima. Imate velike probleme sa stručnim kadrom. Znači, u načelu nismo protiv, ali ono za što jesmo da se strahovito mora paziti na to
koliko je novca u to uloženo, koliko je potrošeno, kakvu kvalitetu mi dobivamo za to i koliko je dugoročno takav nekakav projekat isplatio. I kako držite ovu najavu kupnje ove zgrade? To nešto što treba ili ne? Znači, smatramo da je, kažem, kupnja je potrebna, treba napraviti, međutim, kao što je već u medijima se izlazilo, problem je zapravo tu bio u procjeni tržišne vrijednosti same nekretnine. Gradonačelnik je povukao tu točku sa jednim objašnjenjem za koje iskreno nisam baš siguran koliko drži vodu, s obzirom da se on poziva na jedan zakon za koji ja znam da se još od 2015. godine nije mijenjao. On govori o nekoj promjeni 1.1.2019. godine. Uzet ću to sa rezervom, evo. Ali mislim da, znači, da se ipak trebalo ići možda malo odgovornije u sve to skupa. Trebalo se, znači, napraviti, rezervator Okom je trebao sam pokrenuti pitanje procjene te tržišne vrijednosti nekretnine, a onda nakon toga krenuti u izradu elaborata, znači obnovi, odnosno sanaciji te zgrade. Pogotovo, kažem, čitao sam u medijima, to su predstavnici Mosta izjavili da je već neka prodaja te nekretnine i bila neuspjela za puno manji iznos. Znači, to su ipak neke stvari. Jednostavno, treba biti malo oprezniji. Vrijeme nam jako brzo prolazi. Samo mi za kraj još komentirajte rezultate za Europski parlament, budući da su Srđevci poduprli ovu političku platformu zapravo Možemo, tako je. I jeste li se zapravo već tu sad pozicionirali, to je platforma Zelena ljevica, tako je zovu. Zbog čega ste to napravili i kako procjenjujete zapravo rezultate ovih sad izbora i hoće li se tu nešto bolje učiniti za parlamentarne izbore? Što očekujete zapravo da bi se moglo dogoditi za koliko, 2 godine? Mislim da nam idu parlamentarni izbori. Tako je. Ovako, reću vam odmah. Osobno smatram da je politička opcija Možemo jedna od najkvalitetnijih koje Hrvatska trenutno može dati. Ona, međutim, jedan fenomen koji se jako tiče Srđevaca, tiče se i ekipe iz Možemo. A to je da smo mi na neki način takva grupacija politička koja ne ide sa osobama u prvi plan. Znači, mi se ne trudimo da personificiramo, odnosno personaliziramo, da personaliziramo našu političku listu. To ne radi Možemo. Premda oni imaju formalno svoga prvoga čovjeka, oni zapravo ne personaliziraju svoju listu. A vidjeli smo da je razina političke kulture u Hrvatskoj nažalost takva da se sve gleda na personaliziranoj razini. Recimo, fenomen gospara Kolakušića vam upravo ukazuje koliko je personalizirana razina jača nego, recimo, razmatranje nekakve grupacije koja je, recimo, politički zrela, koji zna kako će se postaviti, koji ima znanje. Pazite, ekipa iz Možemo su izuzetno vrhunski obrazovani ljudi. Međutim, ne igraju po tom, da tako kažem, uhodanoj šemi politike. Recimo, i ova logika preferencijalnih glasova također vam zapravo govori da ljudi opet radije biraju osobe nego da biraju zapravo nekakve političke sustave, odnosno stranke koje mogu ponuditi puno, puno kvalitetnija rješenja. To je, recimo, ja bih rekao, jedan problem s kojim se mi u Srđegradu susrećemo, jer mi jednostavno nikad ne izbacujemo nekoga čovjeka. Ja sam trenutno u gradskom vijeću, sutra me može zamijeniti neko treći i tako dalje. Ali mi radimo, vjerujte mi, 5 puta kvalitetnije od pola tih koji imaju nekakvu glavonju na početku. Znači li to da se u Hrvatskoj može ili ne može na taj način? Ja mislim da se u Hrvatskoj mora. A mislim da onaj ko mora i ko će pokazati da se mora, mislim da možemo pokazati da je zapravo ta lijevo-zelena opcija sigurno budućnost. To ste vidjeli zapravo u europskim izborima kada malo pogledate. Ono što je specifikum ovih izbora u Hrvatskoj jest taj da se kao što se, recimo, ljevici dogodilo jedan lom i pad, sad se i unutar desnice zapravo događa jedan rez, gdje imate zapravo jedan vrlo konzervativni blok koji se pomalo odvaja od HDZ-a koji na neki način pokušava držati centar. Znači, situacija u Europskom parlamentu pomalo se počinje preslikavati i u hrvatske okvire. Ja vjerujem da je to dobra vijest, a kako će to u konačnici biti, evo, kažem, vidjet ćemo. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala što ste bili s nama u ovim susretima utorkom. Naš današnji gost je bio gospodin Nikša Selmani, gradski vijećnik sa liste Srđegrad. Do sljedećeg utorka vas srdačno pozdravljam.
Dakle, idemo.